Biti tineđer danas bude jako teško ponekad. Promjene koje se događaju u stvarnom životu znam pobjeći u virtualni, jer tamo napravim bolju sebe. Zapravo živim dvostruki, višestruki život. Vrlo brzo izgubiš osjećaj kontrole, jer ovdje ne postoji tipka za pauzu, a sakriti se odavno ne možeš. Pogotovo kad se sve okrene protiv tebe. Iako izgledaju bezazleno, ove stvari bole. Viner osiguranju sigurno ne. I zato je ovo bio izazov. Kroz projekt Osiguran online organizirali smo edukacije i panele. Radili smo brošuru i vodič za roditelje. No u ovoj kampanji smo po prvi put odlučili direktno se obratiti mladima i ponuditi im pomoć. Angažirali smo njihove vršnjake, uzore u koje imaju povjerenje i spojili ih s timom stručnjaka. I tako je nastalo Uho. Ako imate problema sa cyberbullyingom, obavezno da ste se javili dole na link, napišite mail, može biti privatno, može biti javno. Riječ je o projektu Uho, fenomenalan projekt kojemu je cilj edukacija i sprječavanje cyberbullyinga. Mnogo ljudi stoji iza toga, mnogo ljudi je mukotrpno radilo kako bi vama moglo pomoći. Ono što je bitno da znate je da se ne trebate bojati, da smo tu svi zajedno u tome i jedni drugima ćemo si pomagati. Video zapisi influencera, online oglasi, članci u medijima i gostovanja na TV-u. Na novom portalu Uho mogu prijaviti nasilje. Prva digitalna platforma u Hrvatskoj upravo u tu svrhu. Uspjeli su motivirati mlade da svoj problem podijele sa stručnjacima. Za vrijeme rada platforme, Društvo za komunikacijsku i medijsku kulturu te Hrabri telefon bilježe povećani opseg rada. Zabilježen je veći broj prijava na Red Button stranici MUP-a. A na platformi Uho niti jedan dan nije prošao bez upita. I čak 490 mladih osoba je dobilo stručni savjet. Projekt Uho nam je otkrio da se iza naizgled bezazlenih slika i komentara na internetu kriju zabrinjavajuće ozbiljni problemi. Da je došlo vrijeme da svi zajedno, djeca, roditelji, učitelji, influenceri i stručnjaci, počnemo pričati o tome. I da imamo snage priznati da nam u pokretanju tog dijaloga treba pomoć.